5. godinu za redom, međunarodna konferencija Digital Labin. U organizaciji tvrtke Lloyds Digital okupila je ponovo više od 600 digitalnih dizajnera, developera i project managera, te je pretvorila taj šarmantan rudarski gradić u središte IT scene u Hrvatskoj. Ova renomirana IT konferencija, dobitnica nagrade Evente Awards u kategoriji Tej Event, ponovo je potvrdila svoju važnost i utjecaj na regionalnoj i globalnoj razini sa svojim najbogatijim programom do sada, ne samo kao mjesto za učenje i networking, već mjesto gdje se definiraju budući trendovi i postavljaju novi standardi u industriji. 2 dana posvećena učenju, razmjeni iskustava, usvajanju najnovih trendova, stvaranju novih poznanstava i poslovnih veza, uživanju. Zabavite gastronomskim poslasticama i ove godine Digital Labin osigurao je upravo to za sve svoje polaznike, te još jednom pokazao kako je to mjesto gdje se znanje otkriva iza svakog koda, a svaki kod nosi tajnu velikog uspjeha. Program je zaključen uz puno smijeha i pozitivne energije, zahvaljujući sjajnoj organizacijskoj ekipi iz Lloyds Digitala te produkcijskoj podršci tvrtke Sonolu.